Pandorina kutija se otvorila, udbine tajne polako, ali sigurno izlaze na svjetlo dana. Glavni akter i nositelji vlasti u bivšoj Jugoslaviji, kolateralna žrtva Stjepan Đureković. Mika Špiljak, moćni hrvatski kadar na udaru je Stane Dolanca, tada šefa savezne policije, kaže Anđelko Jagečić, jedan od direktora u Podravci 80-ih. Poslove za Dolanca tvrdi odrađivao tadašnji republički ministar policije Pavle Gaži. Iz svega što ja znam i o čemu govorim ovih 30-ak i nešto godina, nalogodavac ubojstva Stjepana Đurekovića mogao je biti samo Pavle Gaži, što se Hrvatske tiče, u dogovoru ili u dosluhu sa Stanetom Dolancom kao vrhovnim šefom svih tajnih službi. Zašto ste vi uvjereni da je Pavle Gaži stoji iza toga, a ne neko drugi? A zato jer je imao funkciju političku, član predsjedništva CKSKH, CKSKU, sekretar unutrašnjih poslova Hrvatske, dakle pokrivao je po svojoj funkciji i UDBA-u, bez njega se to nije niti smjelo, niti moglo dogoditi. Hrvatski dio UDBA-e koje su pripadali Mustač i Perković tvrdi morao je znati za likvidaciju Đurekovića. On je, kaže Jagečić, napravio ključnu pogrešku kada se uplašio zatvora i pobjegao u Njemačku, te tako postao laka meta. Svaka UDBA je rješavala nacionalno svoje ljude, osim što nisu mogli naći za nikad nijednog Albanca da bi ubio svojeg sugrađanina. Priča koja kulminira Đurekovićom likvidacijom ima dva uzroka, tvrdi odvjetnik Marijan Hažeković, koji je prije 30 godina branio direktore INE i Podravke optužene za financijske malverzacije. Cilj je bio lažnim aferama razbiti perjanice hrvatskog gospodarstva. INA je do tada, do 70. godina, bila isključivo kompanija koja je crpila plin i naftu. A trgovinom nafte i plinom i naftnim derivatima to je radio sve Genex. Osnivanjem INA Trade-a i kad je INA Trade preuzeo uglavnom trgovinu sa naftnim derivatima, zapravo ušao u poslove Genexa. Dokumenti iz tog vremena potvrđuju Hanžekovićeve tvrdnje, kaže povjesničar Tvrtko Jakovina. Jedan od udara je išao također na sinove narodnih heroja koji su našli mjesto u INI. Njih je bilo 4 narodnog heroja: Krajačića, Ujevića, Špiljka i Josipa Broza. Postupci za malverzacije završili su oslobađanjem optuženih u Podravci i INI. Utvrđeno je da sve rađeno regularno i da nema nikakve štete. Nakon oslobađajuće presude za optužene direktore, ostavku je podnio tadašnji republički šef policije Pavle Gaži, koji danas živi u Koprivnici. U telefonskom nam je razgovoru odbacio sve optužbe uz napomenu kako Jagečića ne poznaje. Državno je odvjetništvo 2005. Jagečić je u prijavu protiv Gažija zbog slučaja Đureković odbacilo. Jagečić se pita zbog čega hrvatske vlasti već više od 20 godina nisu i ne žele istražiti povijest UDBA-inih likvidacija.